Dobrodošli ovoga tjedna u emisiju Kerigma, vjera i djela. S vama smo idući 30 minuta, a donosimo vam ove teme. Tko su lašci koji se izjašnjavaju katolicima, a ne žive Kristove zapovjedi, tumači stalni suradnik fra Mario Knezović. Građanska inicijativa Istina o Istanbulskoj najavila održavanje referenduma u Hrvatskoj. U Zagrebu održana tribina o migracijskom egzodusu Hrvata iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Darija Delić iz Mostara, osoba sa Down sindromom, jedna od rijetkih koja je zaposlena, donosimo priču o njoj. Održana tribina o časopisu Hrvata iz iseljeništva, 40 godina žive zajednice, od tiskanoga do mrežnog izdanja. Kako danas živjeti Isusove zapovjedi? Izjašnjavamo li se samo vjernicima, a ne živimo te zapovjedi? Razmatramo među ostalim i sa fra Marijom Knezovićem, našim stalnim suradnikom. Fra Mario, lijepo vas pozdravljamo, dobrodošli, hvaljen Isusi Marija. Uvijek bio hvaljen, pozdrav svima. Evo, ono što želimo naravno dotaknuti su stranice Svetoga pisma i tekstovi u Svetome pismu, a u svojoj poslanici Petar iznosi otvorene kritike onima koji su Isusu počinili zlo. Što Petar kaže? Pa kad bi mi sad mogli ovdje napraviti jedan mali razred, ja to razmišljam kao da su oni negdje sjedili i sad Petar je došao i što mi kažemo narodski očitao vođama i svjetovnim i religioznim svoga vremena bukvicu, dakle čitulju. Jasno im je rekao, vi se kunete u Boga Abrahama, Boga Izaka, Boga Jakovljeva i tako dalje, a kasnije kada je došao izdanak iz tog roda, vi ste Isusa razapeli. I to im je baš onako nažulj stao, kada je Petar jasno rekao, Pilat čak, kaže, koji je bio dakle, tuđe vlasti, on je htio pustiti Isusa. Dakle, čak je i Pilat kanio, koje mu nije se ništa tako osobno to dojmilo, pustiti Isusa, ali vi ste, kaže, uznastojali da se pusti zločinca, Barabu, a da Isusa razapnemo i da ga vi razapnete. I zapravo prebacio na njih jednu baš salvu svih krivica. I nije to lagano bilo, jer u tom vremenu nitko nije u sustavu promijenjen. Ostao je dakle isti vladalački mentalni sklop u tom vremenu. Dakle, oni koji su Isusa razapeli, u biti su ostali kasnije isto tako jedno vrijeme na vlasti. I Petar njima iznosi hrabro tu kritiku, gotovo da im kaže sramota što ste učinili. Dakle, pravednika ste razapeli, a pogubili njega, a zločinca ste tražili za slobodu. I želim reći, nemate pravo više ništa govoriti o moralnim vrednotama. Nemate pravo više dignuti glas ni o čemu. Jednostavno ste bijedni i jadni. Evo, to je danas u naše vrijeme isto tako važno. Mislim da mi danas imamo. Danas mi možemo shvatiti Svetoga Petra u hijerarhiji, to je naravno papa, ali na nižim razinama to može biti predsjednik biskupske konferencije, može biti kardinal, može biti biskup, može biti i svaki svećenik. Dakle, da mi danas jasno kažemo u ovom svijetu tko to zapravo Krista, njegove vrednote, razapinje, a tko traži da se zakoni Baraba, zakoni zločinaca predstavljaju kao nešto što je dobro. Kroz ove dane dok smo imali, ja sam baš jasno rekao, za mene je veliko licemjerstvo hodati za križem, slaviti i Uskrs ako hoćete, a istodobno razapinjati svojim djelima, svojim govorima, svojim zakonima, sve ono zbog čega je upravo Krist otišao na križ. Evo, to je Petar prigovorio vođama svoga vremena i to smo dužni danas i mi govoriti, jer je to zadaća onih koji žele biti apostolski, a Petar je predvodnik apostola. Imamo i ovdje nešto nježnosti, što se kaže. Jeli? U Ivanovoj poslanici slušamo nježni izričaj dječice s pozivom da ne griješe. Kakav je Ivanov savjet? Pa ovaj izričaj dječice mene odmah nekako povezuje uz Međugorje, gdje je Gospa, završavajući svoje poruke za koje nam svjedoče međugorski vidioci, uvijek kaže draga djeco. Hvala vam djeco, draga dječice. Dakle, ovaj pojam dječice zapravo vraća nas u stvarnost da imamo oca, da je Bog naš otac, da smo mi njegova dječica. Dječica je sva milina, sva nježnost. I onda ti želi reći nešto važno. Nemojte griješiti.
Dakle, dječice, ja vas volim, ali to kako ste počeli živjeti je grešno stanje, opako stanje. Dakle, s jednom ljubavlju prije svega se prilazi ljudskim životima, izrazom dječice. Dakle, ja te volim, ja sam ti otac, želim ti sve najbolje kao majka svom djetetu, kao otac svom djetetu. Ali nemojte griješiti. Baš kroz ove dane imali smo zajednički susret u našoj biskupiji, pastoralni, godišnji, i bila je tema mladi. I troje izlagača su jako lijepo govorili o mladima, o kršćanstvu, o njihovim odnosima prema crkvi, sinoda je spominjana iz Rima, mladih i tako dalje. Onda je naš mjesni biskup Ratko interventimao s pravom, vjerojatno, možemo tako reći, kada je kazao, bila su vam predavanja, izlaganja, prezentacije odlične, ali kaže, nijednom riječi od vas troje predavača nitko nije spomenuo grijeh. Dakle, ne možemo danas govoriti o odgoju ljudi, o formaciji mladih, o usmjeravanju djece, ako nećemo govoriti i o razini grijeha. Nažalost, grijeh postoji, grijeh kao ono što ljude gura u tamu, postoji. I ovdje je ta realnost. Dakle, dječice, ja vas volim, ali nemojte griješiti. Ne dajte mjesta đavlu, jer grijeh je otvaranje prostora đavlu u našem životu. Imamo još nešto vrlo važno za promišljanje. Ivan kaže, tko Isusove zapovjedi ne čuva, da je lažac. Tko su onda oni koji lažu? Pa lažac. Često sam i ja lažac. Kad god sam licemjeran, možda sam lažac. Kad god ne izvršavam do kraja ono za što smatram da sam iskazao svoju vjeru, onda sam lažac. Ali evo, svatko sebe može propitati. Je li netko lažac ako treća Božja zapovjed, primjerice, kaže spomeni se da svetkuješ Dan Gospodnji, a ti ne ideš na svetu misu na Dan Gospodnji, dakle, ti si lažac, ti lažeš svoga Boga. Ili ako kaže zapovjed četvrta, kad smo već sad po redu, ne znam, nija, poštuj oca i majku. Ako ti to ne činiš, ti si lažac. Ti si suradnik laži. Evo, u tom smislu se želi reći, ne možemo zapovjedi o kojima se često govori samo znati i izricati, nego ih moramo zbilja živjeti. Jer svakog onog trenutka, ako ja u ime svoga Boga imam neke druge bogove, drugi vrijednosni sustav, stvari koje su meni važnije od Božijega mjerila, e onda sam ja lažac kao kršćanin. I svaki čovjek u javnom životu je lažac ukoliko je njemu važnije da mu netko nametne načela ili filozofije života ili znam nija propise zakonske gdje on kaže moja savjest neće tu reagirati. Dakle, to je lažac, kršćanski lažac. Mi govorimo o vjernicima. Imamo ovdje još nešto važno za iščitavanje, ali također i za otkrivanje samoga Isusa. Naime, Evanđelje po Luki nam govori da su učenici Isusa nakon uskrsnuća prepoznali u lomljenju kruha. Što se iz toga može iščitati? Koje je značenje? Pa jedan od najznačajnijih možda argumenata, ako ćemo govoriti s naše liturgijske i teološke pozicije, je da je upravo lomljenje kruha, a to je Euharistija. To je sveta misa. Razlomi i dade svojim učenicima. Dakle, koliko je važno da dolazimo na Euharistiju, jer tu ćemo prepoznati Isusa. Vidite da su apostoli prepoznali Isusa i kad su bili na putu iz Emausa, kad su se susreli s Isusom, prepoznaju ga kad je razlomio kruh. To znači onaj trenutak im se vratio u sjećanje s posljednje večere kada Isus kaže ovo jedite, ovo je moje tijelo, ovo pijte, ovo je moja krv. Dakle, evo, to je najznačajnije kazati da se u euharistijskom susretu, najbliže u današnjem svijetu, susrećemo sa živim Bogom gdje nam se pod prilikama kruha i vina daje. E zato se njima otvorilo srce kad Isus razlomio kruh, kad je s njima blagovao, e to je taj sastanak, zato posljednja večera, zato zajedništvo stola euharistijskoga ima neizmjernu, nenadoknadivu stvarnost za nas kršćane i ničim drugim se ne može to kompenzirati. Imamo još jednu sliku vezanu za prepoznavanje Krista. Naime, Evanđelje kaže da im je Isus otvorio pamet da razumiju pismo, odnosno Božju riječ. Je li to znak da su oni bili u neznanju? Pa jesu. Dakle, bili su kao da ih je amnezija zahvatila, demencija. Ne znam ja što se dogodilo tim ljudima, apostolima tog vremena. Onda ih Isus iznova otvara u mozgu, u razumu. Jer oni su možda što god srcem i dokučivali, spoznavali, pa je to lako izblijedilo,
pred prvom, ne znam, nija prijetnjom. Ali Isus je htio da oni razumski shvate svoju vjeru, da shvate što se dogodilo i onda im prosvjetljuje pamet. Mi često danas kažemo, i meni je tako drago kad majke ili bake kažu Bog ti pamet prosvjetljio. Vidite, nije to došlo nijotkud. Dakle, Isus Krist je prosvjetljivao pameti. I danas ako živimo u neznanjima, ne znači to sad znati količinu podataka, to nije znanje. Ovaj svijet je danas pošao u potpuno krivom smjeru. Naravno, znanost je potrebna i mi smo, evo, na neki način u smjeru znanosti, ali ne znamo puno toga. Dakle, znanje nije količina podataka, informacija, nego prosvjetljenje, da ti razumiješ logike pravih stvari. I onda im Isus priča, pa zar niste čuli kako sam ja trebao završiti? Kako sam trebao propatiti? Dakle, on njima želi vratiti povijesno sjećanje u mozak i oni su onda prosvjetljeni tim događajem, počeli na razini razuma shvaćati da je to stvarno konkretni Isus koji nije samo o sebi pričao, nego se sve ono dogodilo što je on navješćivao. Važno nam je takvo znanje, ali znanje posredovano i prosvjetljeno od Boga, a ne fabricirano iz laboratorija ovoga svijeta. Evo, nadam se da smo se i mi malo svi zajedno i naši gledatelji mi ovdje u studiju prosvijetlili i hvala vam, fra Mario, na ovotjednom razmatranju. Hvala i vama. Nakon što je Hrvatski sabor ratificirao spornu Istanbulsku konvenciju koja je u društvu izazvala brojne prijepore, pa i velike prosvjede građana u Zagrebu i Splitu te protivljenje crkava i vjerskih zajednica, građanska inicijativa Istina o Istanbulskoj najavila je održavanje referenduma na kojem bi se građane pitalo jesu li zato da Hrvatska otkaže Istanbulsku konvenciju. U svibnju kreće prikupljanje potpisa, a prilog nam donose kolege s Laudato televizije. Jeste li za to da Republika Hrvatska otkaže Konvenciju Vijeća Europe o sprječavanju i borbi protiv nasilja nad ženama i nasilja u obitelji, to jest Istanbulsku konvenciju? Tako će glasiti referendumsko pitanje, a potpise za referendum građanska inicijativa Istina o Istanbulskoj prikupljat će od nedjelje 13. do nedjelje 27. svibnja. Najavili su to uoči rasprave u Saboru o ratifikaciji Istanbulske konvencije. U članku 80 sadrži točnu regulaciju kako izaći, kako otkazati samu konvenciju. A isto tako znamo da se i međunarodni ugovor može na referendumu otkazati voljom naroda, dakle izjašnjavanjem birača o tome žele li ili ne neki međunarodni ugovor. To je pokazao primjer Brexita. Htjeli bi još naglasiti to što se ovih dana i priča i zna u javnosti, a to je da su vladajući na neki način okrenuli leđa narodu, ne poštuju i marginaliziraju mišljenje svojih birača koji su ih izabrali i jedini zapravo način, najdemokratskiji način koji preostaje izjašnjavanja građana, to je referendum. Na referendumu će se tako moći hrvatski građani izjasniti o tome želi li da Hrvatska ide u smjeru suvereniteta, želimo li suverenu Hrvatsku koja je sposobna sama odlučivati i donositi svoje zakone i učinkovito ih provoditi, želimo li ići u smjeru poticanja braka, obitelji, rađanja djece, zdravog razvoja djece i mladih, ili ćemo ići u smjeru dženderizma, transrodnosti, u smjeru toga da nećemo više se moći zvati otac i majka, mama i tata, nego roditelj jedan i roditelj dva. Hoćemo li ići u smjeru rušenja braka, rušenja obitelji. Znamo da Hrvatska izumire, da nam to nikome nije u interesu. I hoćemo li biti nečija igračka i nečija ideološka kolonija s kojom se poigravaju moćnici koji imaju u tome svoje parcijalne interese. Tisuće ljudi iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine svakoga mjeseca pakiraju kofere i odlaze u zemlje Europe u potrazi za boljim životom. Prema podacima koji su predstavljeni na tribini Migracijski egzodus iz Hrvatske u 21. stoljeću, uzroci i posljedice, taj je broj čak 8 tisuća mjesečno.
Je li taj trend nezaustavljiv? Jesu li ti ljudi zauvijek izgubljeni za njihove matične domovine? Što se može učiniti kako bi se taj trend bar usporio? Ostaje pravo pitanje. Svaki mjesec iz Hrvatske se iseli oko 8000 ljudi. Istaknuto je na tribini Migracijski egzodus iz Hrvatske u 21. stoljeću, uzroci i posljedice. Doktor znanosti Tado Jurić s Hrvatsko-katoličkog sveučilišta proveo je istraživanje 1200 ispitanika iseljenih u Njemačku u prošle tri godine. Podaci do kojih je on došao nisu baš obećavajući. Mi smo dokazali da glavni motivi iseljavanja nisu ekonomski. Znači, što je glavna zapravo teza. Taj znanstveni članak izlazi idući tjedan i bit će dostupan i na internetu. Dakle, poznato je da odlaze kompletne obitelji, što prije nije se događalo. Tu smo uočili da su to mladi između 20 i 40 godina, da se oni ne misle vraćati. I kada bi se stvorili idealni uvjeti u državi, iseljavanje bi se i dalje nastavilo, s obzirom na to da su se stvorile iseljeničke mreže. Rodbine i prijatelji tako u Njemačkoj imaju najviše Slavonci, a kad je u pitanju napuštanje domovine, odmah iza njih nalaze se Zagrepčani. U principu postoje dvije nekakve struje i cijeli niz nijansi između njih. Jedan je taj financijski ili ekonomski aspekt. Doista se pokazuje da relativno malo su mladi zarađivali i da to prilično korelira s njihovim motivima odlaska i motivima ne želje za vraćanjem zbog nekakve loše ekonomske situacije ovdje generalno. Međutim, mi možemo reći da postoji jedan dio sociokulturnih razloga, budući da mladi su prilično, ajmo reći, ambiciozno, karijeristički nastrojeni i ipak budući da teže nalaze priliku na tržištu rada se ostvariti na taj način, onda se lakše odlučuju za odlazak. Ipak najveći broj iseljenih Hrvata u Njemačkoj čine Hrvati iz Bosne i Hercegovine. Mi svjedočimo zapravo iseljavanju Hrvata iz BiH. To je povijesni odlazak nakon kojeg više nema povratka. Znači, sada kada Hrvati iz BiH isele, to je to. Mi možemo zaboraviti na sve ove priče o konstitutivnosti Hrvata u Bosni i Hercegovini. Sada trenutno je možda najviše 400.000 Hrvata u BiH, s tim da od toga ovih ljudi u reproduktivnoj dobi, mladih ljudi je sve manje, ono što je ostalo je zapravo starački dom pod vedrim nebom. Da bi se stvari promijenile i popravile, potrebni su znatni strukturalni potezi naših političara, jer u protivnom će se brojke iseljenih Hrvata i dalje povećavati. Darija Delić iz Mostara je osoba sa Down sindromom. Taj jedan kromosom više nije prepreka za obavljanje radnih zadataka. U Mostaru je Darija prva zaposlena osoba sa sindromom Down, te jedna od rijetkih u Bosni i Hercegovini. Darija je sretna i zadovoljna jer radi, a ljudi koji je susreću oduševljeni su jer njen primjer pokazuje da osobe sa tim sindromom mogu biti itekako društveno korisne i sposobne obavljati određene poslove. Prilog nam donosi naša Marlena Knezović. Dobar dan, Darija. Jel mogu ja dobiti svoj nalog za plaću teretan? Naravno. Hvala, Marlaš. Samo ne mori vaš. Može. Na mirovke. Na kemijsku. Naravno. Hvala vam. Izvolite. Hvala. Ovako izgleda jedan radni dan Darije Delić, osobe sa sindromom Down. Već pola godine radi u studentskom centru u Mostaru. Sve one koji pokucaju na prozor studentskog servisa, Darija ljubazno usluži i pozdravi s osmijehom. Moj radni dan ujutro počinje oko 7. Ovdje sam do 8 do 12. I drago mi je što volim. Naravno. Šta sve onda radiš kad uđeš ovdje? Popijem ujutro čaj, kopiram papire, pravim narog, pravim račune, sklapam ugovore sa Nitom i Majom. Darija je postala primjer u samozastupanju. Završila je osnovnu i srednju školu. Svaki dan dolazi na posao u studentski centar i radi po 4 sata. Najviše se voli družiti sa sportašima. I to s odbojkašicama studentskog centra Mostar. Družim se s njima, pijemo kavu,
navijam za njih i obratim njihovu trenerku i navijam i borim se da pobjede, a kad izgube, to zna sam, zato što im treba da ih utješim, treba im uteha i tako da je. Darija, osim što je najmarljiviji djelatnik studentskog centra, ona je naše sunce i naš najvjerniji navijač. Nalazi se na našoj svakoj utakmici, na prvom redu i na tribinama, čak je dobila našu službenu opremu koju dolazi i redovito nas nakon pobjeda nagrađuje sa tortama i kolačima, a nakon izgubljenih utakmica ona je također tužna i pruža nam riječ utjehe s kojima izmami usmijeh na lice. Darija je dokazala kako jedan kromosom više nije prepreka u obavljanju radnih zadataka. Jako se dobro adaptirala, zaista radi Darija kada se uključi u rad, ona je zaista ozbiljna djelatnik i sposobna je uraditi evo, kao pomoćne poslove, kao što ste vidjeli u student servisu je sada nekoliko posljednjih dana, malo se više bazira na kopiranje. Što se tiče uprave, voli boraviti u sektoru društvenih djelatnosti sa mnom i sa kolegicom Majom, gdje dolazi jako puno studenata, dinamičan je posao, posjećuje sve naše sportske utakmice, tako da kažem, evo, uljepšala nam je svima život. Iz studentskog centra Mostar kazali su kako će i dalje raditi na inkluziji. Zaposlit će još osoba sa sindromom Down u skladu sa svojim mogućnostima. Darija će raditi pripravnički staž na godinu dana. U Mostaru je Darija prva zaposlena osoba sa sindromom Down i tek druga u Bosni i Hercegovini, a tisuće ih je nezaposlenih. Ove osobe su svjesne kako je s voljom sve moguće, ali one žele samo malo. Žele biti korisni i društveno odgovorni građani. Laudato TV predstavlja veliki duhovno-glazbeni spektakl Progledaj srcem 21. travnja u 20 sati u Košarkaškom centru Dražen Petrović Cibona. Nastupaju Ante Keš, Božja pobjeda, fra Ivan Matić, fra Marin Karačić, Mija Dimšić, Rafael Dropulić Rafo, sestra Dijana Lončarek, Sai Fidelity Orkestra, sestre Palić, Skac zbor Zagreb, Vis Veritas Eterna Split, Zajednica Čenakolo, zbor Mihovil, Zvonimir Kalić, Duhovna misao Don Ivan Filipović. Ulaznice nabavite online na stranici galerije.laudato.hr te u Laudato galeriji, Verbumu, Croatia Rekordsu i nakladi Svetog Antuna u Zagrebu. Više informacija na Laudato.hr. Pod geslom 40 godina žive zajednice od tiskanoga do mrežnoga izdanja obilježena je velika i značajna obljetnica časopisa koji je bilježio sve ono bitno što se događalo u hrvatskim zajednicama, koje su bile ne samo duhovne oaze, nego se u njima i oko njih događao svekoliki život Hrvata katolika u Njemačkoj i svijetu. Svoja mišljenja o ovome časopisu dali su znanstvenici i svećenici, a sve zabilježile kamere Laudato televizije. Živa zajednica, mjesečnik hrvatskih katoličkih misija u Njemačkoj, proslavlja svoj 40. rođendan. Godine su to koje sa sobom nose dovoljno želja, ali i mudrosti da se te želje ostvare. Od 1978. godine, kada je objavljen prvi broj ovog časopisa koji je imao samo 8 stranica, ostvarena je želja njegovih urednika i svih onih koji su na njemu radili da ovo glasilo dođe do što većeg broja Hrvata u domovini i iseljeništvu. Živa zajednica dobila je i svoje mrežno izdanje. Jedan drukčiji, odnosno jedan moderniji medij, on je dostupniji više našim novijim naraštajima, drugom i trećem naraštaju Hrvata katolika u Njemačkoj i vjerujem da će na taj način biti dostupan njima i da će uvijek naći određene sadržaje koje će ih zanimati. Mi smo vjerski portal i list, tako da ljudi idu ciljano na te sadržaje
i vjerujem da će od svega toga što budu zainteresirani će naći. Pokretanjem mrežnog izdanja Živa zajednica odgovorila je izazovima suvremene medijske komunikacije. Mladi sve više do informacija dolaze preko interneta, a u moru lažnih vijesti koje se serviraju čitateljima, ovaj portal svakako će donositi istinu i stvarati zajedništvo među ljudima. Da bi danas došla do mladih, a mi znamo da je više od 800 milijuna mladih na internetu, među njima je jamačno jako velik broj mladih Hrvata u iseljeništvu i ja vjerujem da je Živa zajednica tomu napravila veliki korak upravo prema njima. Oni će moći, svi oni koji žele, zapravo pratiti vijesti kroz različite rubrike, jer je stranica jako dobro, ako ste ju pogledali, strukturirana, jako je dobro napravljena, ona je pregledna, ima i tražilicu na kojoj vi možete zapravo naći ono što vas zanima, a osim toga ima i jako velik broj najava, tako da će ujedno služiti i kao svojevrsna pozivnica svima onima koji plove internetskim prostranstvima da dođu na neka događanja koja su u samu Živu zajednicu i naše katoličke zajednice u inozemstvu vezane. Prije samog pokretanja mrežne stranice, velečasni Ivica Komadina pomolio se blaženom kardinalu Aloiziju Stepincu, te tako ovaj portal stavio pod njegovu zaštitu. Mrežno izdanje Žive zajednice svakako će još više doprinijeti da pisana riječ o životu i radu pojedinih hrvatskih zajednica, te o raznim događajima iz života domovinske i crkve iz svijeta, dođe do čitatelja. Mislim da je glasilo kroz ova 4 desetljeća odigralo jednu važnu ulogu, da su ljudi kroz to glasilo bili povezani, više doznali jedni o drugima, nisu ostali u uskom krugu jedne svoje župe, zajednice, misije. Živa zajednica je znak naše prisutnosti u Njemačkoj. Kad ne bi bilo tog znaka, nešto bi ipak nedostajalo što se tiče našeg naroda gore. Ona je imala važnu ulogu u oblikovanju našeg naroda i naše svijesti, bilo kako ove duhovne, tako i svake druge u Njemačkoj tijekom ovih 40 godina. I svaki od urednika i od odgovornih urednika su dali svoj doprinos kroz to vrijeme. Živa zajednica zasigurno će proslaviti još uspješnih godišnjica, a njezini urednici tako će biti posebni što su na ovaj način uspjeli održati zajedništvo među hrvatskim narodom. Došli smo do kraja ovotjednoga druženja. Budite s nama za tjedan dana, a do tada vam želimo svako dobro. Do gledanja.